Ok. Hvala svima da ste došli. Ja ću govoriti još o dakle, fokusima. Jedan od naših najvažnijih fokusa kojim smo se bavili intenzivno i prošle saborske sezone, a nastavit ćemo se baviti i intenzivnije, je devastacija obale. Vi znate da smo mi tu temu otvarali puno puta u Saboru, zapravo govoreći o vrlo praktičnim primjerima gdje ovaj model razvoja obale i obalnih resursa vrlo često ide na štetu lokalne zajednice. Neki od primjera o kojima smo govorili, poput otočića i lovika i gradnje luke Mrtvaška, su na koncu i zaustavljeni na zapravo korist lokalnog stanovništva. Osim toga, radili smo i ovo ljeto i zapravo od proljeća niz tribina na samim lokalima, dakle gdje smo razgovarali sa lokalnim stanovništvom o tome kako oni vide ovaj trenutni model, kako se turizam razvija već 30 godina i što misle o njemu i kako misle da bi se on trebao u buduće razvijati. Ono oko čega postoji nekakav konsenzus koji smo postigli na tim tribinama je da taj model koji trenutno imamo je zapravo doveo do jedne ogromne i neodržive privatizacije naše obale i obalnih resursa, da je to model koji svoj uspjeh temelji isključivo na broju noćenja, isključivo na broju automobila koji su prešli granicu i da je to model, i to vidimo iz primjera drugih zemalja, dakle to ne teoretiziramo, to se zaista i dogodilo, već će u idućem koraku dovesti do pada potražnje. Dakle, on je u potpunosti neodrživ. Osim toga, mi vidimo da je to model koji dobit privatizira, a trošak socijalizira. Evo, Sandra je spomenula sušu. Ovo ljeto Istra je bila u kontinuiranim redukcijama vode. Dakle, lokalno stanovništvo u Istri nije smjelo doslovno zaliti svoje cvijeće, a istodobno za informaciju, jedan gost u hotelu sa 5 zvjezdica po danu, u prosjeku se na njega potroši 600 litara vode. Dakle, mi o tome pričamo. Govorimo o tome da lokalna zajednica plaća otpad koji se stvori od turizma, plaća proširenje komunalne infrastrukture, trpi posljedice neimanja dovoljno vode i drugih resursa kada se podupla broj stanovnika, a dobit od tih turista ide vlasniku hotela, ide investitoru. Dakle, ona ostaje individualna i privatna, dok je trošak zapravo kolektivan i socijalan, tako kažem. Mi držimo da je taj model zapravo neodrživ, da nas vodi u propast i u tom smislu ćemo se tom temom baviti. Mogu vas odmah sad pozvati, krajem ovog mjeseca, u zadnjem tjednu rujna, imati ćemo okrugli stol na temu referenduma Lungomare. Zaista bi voljela da što više medija dođe, to je tema koja se jako teško, začuđujuće teško probija u medije. Vi znate da je lokalni referendum prema zakonu gotovo nemoguće provesti i isto tako mogu vam reći da od jučer imamo informaciju da je investitor tužio sve pripadnike inicijative referendum za Lungomare koji su skupili potpise praktički svakog četvrtog građanina Pule da se taj referendum raspiše. Dakle, iz ovog što sam vam navela, jasno je da je ta borba za našu obalu, za preostale resurse, za ono što još nije devastirano, izrazito važna i izrazito teška i u tome mogu odmah reći trebat će nam jaka medijska podrška također. Druga tema koja je bitna, gdje će sigurno biti fokus, mogu najaviti, je zdravstvo. Ono čime se mislimo baviti je zapravo analiza ovog trenutnog modela financiranja, analiza individualne odgovornosti pojedinaca koji vode zdravstvene ustanove i koji vode ustrojbene jedinice u tim zdravstvenim ustanovama, kako bi dokučili kako je moguće da zdravstvo, vidjet ćemo sasvim sigurno i ove godine i na rebalansu proračuna i ponovno u proračunu i u sljedećem rebalansu, ostaje ta rupa bez dna, nešto gdje se stalno trpaju novci, ono je stalno u minusu i tako dalje. Isto tako planiramo se baviti zapravo time koliko je nedostupna, ne mogu reći dostupna, nego zaista nedostupna zdravstvena zaštita. Ovo ljeto smo, nažalost, imali prilike slušati svjedočanstva sa vrlo nesretnim ishodima toga kako sustav, kaže ministar, funkcionira, a koji su rezultati tog funkcioniranja sustava kada on ne griješi. Dakle, u tom smislu to je neka tema kojom ćemo se baviti intenzivno i sljedeće godine. Evo, može pitanja?